Hrvatski vojnici, pozdrav domovini! Pozdrav! U 9 sati i 38 minuta svečanost proslave Oluje počela je ceremonijom dočeka predsjednika Republike i vrhovnog zapovjednika Oružanih snaga. U zvukove himne podignuta je zastava na Kninskoj tvrđavi, baš kao što su to učinili pripadnici 7. gardijske brigade Puma prije 25 godina. Gledajući ponovo i stajaći i pozdravljajući tu zastavu, to je sudjelovanje u podizanju hrvatskog stijega na tron države, veličanstveno. Važno je zato što se ovo ne smije zaboraviti i neka naša djeca uživaju plod ono što smo mi napravili. Topnici gardijske oklopno mehanizirane brigade ispalili su 25 plotuna. Boris Malinarić, Darko Margeta Špoljarević. Imena 239 poginulih i nestalih u akciji Oluja pročitali su sinovi poginulih branitelja Krešimir Šimić i Pere Eranović. Nakon preleta borbenog zrakoplova MiG-21, predsjednici Republike, Vlade i Sabora uz umirovljenog general pukovnika Antu Gotovinu prvi su put zajednički položili vijenac i zapalili svijeću na spomeniku Hrvatske pobjede. Okupljenima se prvi obratio zapovjednik zbornog područja Split u operaciji Oluja Ante Gotovina. Oluja je istaknuo je odredila budućnost Hrvatske. Kroz naučene lekcije iz naše burne i bremenite povijesti, jači smo, bolji ljudi, spremni s optimizmom promišljati i raditi danas za bolje sutra. Na svečanosti prvi put i potpredsjednik Vlade iz redova SDSS-a. Premijer Plenković istaknuo je da se pomirba može graditi samo na istini i pravdi za sve žrtve. Hrvatska je, kazao je, kao pobjednica u nametnutom ratu, pružila ruku pomirbe. Time pokazujemo velikodušnost i humanost pobjednika, koji unatoč svemu žali zbog svakog posrtaja ili nespriječenog zločina. Isto to očekujemo od svih dijelova hrvatskog društva, osobito od predstavnika Srba u Hrvatskoj, koji također trebaju jasno osuditi sve zločine počinjene protiv Hrvata. Oluja je veličanstvena pobjeda, poručio je predsjednik Republike. I u toj pobjedi trebali smo biti velikodušniji i organiziraniji nego što smo bili. O tome nešto govorio i premijer. Nikada, srećom, nismo potonuli u ponor moralne katastrofe. A to se nekima u povijesti i nekim narodima i nacijama i njihovim vodstvima događalo. Predsjednik Sabora zahvalio svima koji su gradili pobjedu. Domovinski rat temelj je slobodne, neovisne, demokratske i suverene Hrvatske, na kojem gradimo našu sadašnjost i budućnost. I stoga je naša trajna dužnost štititi njegov dignitet. Središnji dio obilježavanja završio je prigodnim programom akrobatske grupe Krila Oluje, a svečanost se nastavlja večeras koncertom i vatrometom.